Ovdje je pijesak drugačiji nego smo to navikli na Jadranu. Ovdje je vulkanski i potpuno je crn. U prošloj epizodi proputovali smo kroz burnu povijest São Miguela i upoznali Ponta Delgadu, glavni grad arhipelaga. Na spomen Azora mnogi pomisle na glamur i duge bijele pješčane plaže. Zbog sličnog imena, Azore često zamijene sa Azurnom obalom, gdje su Monte Carlo, Nica, Saint-Tropez. No ona je na jugu Francuske, na Sredozemnom moru, od ovoga otoka udaljena 3000 km. Tamna boja, pijeska i stijena na ovim plažama usred Atlantika upućuje na burnu vulkansku prošlost. Arhipelag se nalazi na spoju triju tektonskih ploča. Njegov najveći otok, São Miguel, sa 2000 metara dubokog dna oceana do površine uzdigle su erupcije više od 300 vulkana koji danas formiraju otok. Posljednjoj velikoj erupciji svjedočili su njegovi stanovnici prije 400 godina. Nakon nekoliko snažnih eksplozija i trešnje tla, uz malo izmijenjen krajolik, iz mora su izronile neobične bazaltne stijene. Danas su turistička atrakcija i sigurno mjesto za gnježđenje mnogih ptica. Još jedan biser u nizu turističke ponude otoka, Lago de Fogo, maglovito jezero, uobičajeno je prekriveno maglom, no mi smo imali rijetku priliku vidjeti ga u punome sjaju. Lago de Fogo zapravo je jedan od mnogih vulkanskih kratera koje već tisućama godina topla i vlažna golfska struja puni slatkom vodom. Nastalo jezero stanovnicima otoka neprocjenjivo je spremište pitke vode. No najveće spremište vode nalazi se u središnjem planinskom masivu koji su također oblikovali brojni vulkani. Četiri vodom ispunjena kratera pružaju najdojmljiviji pogled na egzotičnu prirodu otoka. Nakon dulje šetnje do vidikovca, najspektakularniji pogled zaklonila je magla. Ipak, imali smo sreće. Na tren se nebo očistilo i iz zraka sam uspio snimiti najljepši pogled na otoku São Miguel. Već idući tren digli su se oblaci i sada se s ove pozicije ne vidi gotovo ništa. No oblake nad Atlantikom raspršilo je sunce, promjenjive oceanske klime. Set Cidade je najljepši dio otoka za promatranje. Sjećam se da sam nekada ondje znala biti potpuno sama. Danas je to gotovo nemoguće. Nije da su ljudi uvijek ondje, ali vrlo rijetko možeš biti sam na najljepšem vidikovcu. Među jedinom većom skupinom turista na otoku pronašli smo i Kanađanina hrvatskih korijena. Rođen sam u Njemačkoj, ali živim u Vancouveru, u Kanadi. Podrijetlom sam iz Hrvatske. Prvi sam put ovdje. Slavimo 20. godišnjicu braka i jako mi se sviđa. Pogled je najljepši na svijetu. Gospođa Babić nije podrijetlom iz Hrvatske. Rođena je ovdje, no na otoku nije bila još od djetinjstva, više od 30 godina. Rođena sam ovdje 1970. Otišla sam sa São Miguela u Kanadu. Sada sam se s obitelji vratila nakon više od 30 godina. Nisam do sada imala priliku vidjeti ljepote otoka na kojemu sam rođena. 500 metara pod dnom vidikovca prostire se laguna Sete Cidades. Ime je dobila po 7 naselja za koje se pretpostavlja da su postojala unutar ovog na otoku najvećeg vulkanskog kratera promjera 12 km. Mjesto na kojemu smo sada zove se Sete Cidades.
Ovdje je Plavo jezero, a na drugoj strani Zeleno jezero. Tu su još dva kratera ispunjena vodom, jer živimo na području s mnogo vulkana, koji su izgradili ovaj prekrasni otok koji imate priliku vidjeti. O nastanku Plavog jezera Lago Azula i Zelenog jezera Lago Verdea govori legenda. Legenda, kao i mnoge do sada, govori o zabranjenoj ljubavi, o pastiru plavih očiju i princezi prekrasnih zelenih očiju i od njihovih roditelja zabranjenoj ljubavi. Od tuge, plavooki pastir je isplakao Plavo jezero, a zelenooka princeza Zeleno jezero. Danas znamo da je za razliku u boji spojenih jezera zaslužna alga koja se zbog razlike u temperaturi i kemijskom sastavu vode nastanila u samo jednom od jezera. Iako su različita bojom, oba su jednako privlačna ljubiteljima prirode i vodenih sportova. Ljudi ovdje obično veslaju u kajacima, planinare oko jezera, jašu konje ili voze bicikl. Ovdje ima mogućnosti za različite aktivnosti. Danas mi je na jezerima bilo najljepše. Planinaranje do Vidikovca bilo je prekrasno. Ovaj prostor u planinama najrjeđe je naseljeni dio otoka. Ljudi se ovdje uglavnom bave poljoprivredom i većina ih živi u danas jedinom naselju na obali jezera. Nije nam ovdje teško živjeti. Miran je to život. Puno čilam, opušteni smo. Pomažemo si međusobno. Malen je to otok. Od toga ne možemo pobjeći. Istina, malen otok, velike egzotične biološke raznolikosti s brojnim endemičnim vrstama. Ugodan za život stanovnika i za sve koji ga posjete. U idućoj epizodi Zelenog raja Atlantika vodimo vas u Furnas, mjesto gdje se na toplini vulkana priprema hrana i griju brojne prirodne termalne kupelji.